Omikron ponovno blokira Europu, raste broj zaraženih i iz dana u dan nižu se sve oštrije mjere. Računi i dalje blokirani, plaće na čekanju, bijele kute na ogradi. Kolektivne otkaze najavili i ostali zdravstveni radnici u Konjicu. Napad na ustavni poredak. Počela prva saslušanja u državnom tužiteljstvu. Prvi svjedok Goran Selak, predsjednik SPS-a. Dobro večer. Zbog munjevitoga širenja omikrona, novoga soja koronavirusa, brojne zemlje neposredno pred blagdane ponovno uvode ograničenja, ali i pojačavaju mjere za ulazak na njihovu teritoriju. I istodobno građani svoje nezadovoljstvo iskazuju na ulicama. Prije skoro mjesec otkrivena je nova varijanta koronavirusa Omikron. Do sada je zabilježen u barem 89 zemalja. Iako je još nejasna ozbiljnost bolesti koju izaziva, poznato je da se širi brže od Delte. Sada postoje dosljedni dokazi da se Omikron širi značajno brže od Delta varijante. Veća je vjerovatnoća da bi ljudi koji su vakcinisani ili su se oporavili od COVID-a mogli biti zaraženi ili ponovo zaraženi. Zbog munjevitog širenja omikrona u Evropi panika. Mnoge zemlje uvode strože mjere, neke se čak odlučuju i na one rigorozne. Tako je Nizozemska do polovine januara u novom potpunom zatvaranju. U Londonu je pokrenut sistem uzbune koji uključuje koordinirani odgovor javnih službi. Izuzetno smo zabrinuti zbog velikog širenja varijante Omikron. Broj prijema u bolnicama je u porastu, ali značajno rastu i odsustva osoblja. Donio sam odluku da proglasim vanredno stanje. Ne isključuju britanski zvaničnici nove strože mjere u cijeloj zemlji, iako već preporučuju rad od kuće, a ponovo su obavezne maske u zatvorenim prostorima i javnom prevozu. Nećemo imati lockdown poput Nizozemske prije Božića, ali zapravo je stanje ovakvo. Dolazi nam peti val. Pooštravaju, međutim, Nijemci mjere za nevakcinisane, a pripremaju i uvođenje obavezne vakcinacije. Sve je više zemalja koje uvode ograničenja putovanja. U neke zemlje, na primjer Austriju, mogu slobodno ući samo vakcinisani sa 3 doze i oni koji su preboljeli COVID-19. Neke zemlje za ulazak, čak i za one vakcinisane, traže negativan test. Sve je više i građana koji svoje nezadovoljstvo iskazuju na ulicama. Naši preci i njihovi roditelji su živjeli u vrijeme rata, patili su i umirali za našu slobodu. Sada je naše vrijeme da je branimo. Imamo pravo biti slobodni u slobodnom svijetu. Protiv sam svake vrste obavezivanja, posebno ako se tiče našeg tijela i zdravlja. Obavezna vakcinacija je besmislena. Neće popraviti ništa. U međuvremenu, Evropska agencija za lijekove dala je zeleno svjetlo za odobravanje nove vakcine protiv koronavirusa. Riječ je o vakcini američke farmaceutske kompanije Novavax. Nakon što Evropska komisija da službeno odobrenje, Novavax će biti 5. vakcina protiv COVID-19 koja će biti u upotrebi u Evropskoj uniji. Prema posljednjim podacima u našoj zemlji registrirano je 240 novih slučajeva zaraze koronavirusom, preminulo je 27 osoba. U Federaciji 215 novozaraženih i 18 smrtnih ishoda. U Republici Srpskoj novozaražene 23 osobe, preminulo je 7. U distriktu Brčko registrirana 2 nova slučajeva zaraze i 2 smrtna ishoda. Nakon što su u srijedu zdravstveni radnici iz Konjica odbacili bijele kute, a liječnici u Domu zdravlja dali kolektivne otkaze, isto će učiniti njihove kolege iz opće bolnice. To bi značilo da bi se zdravstveni sustav u toj općini mogao potpuno urušiti. Još jednom su apelirali na sve odgovorne da pomognu kako bi računi tih ustanova bili odblokirani, a uposlenici u Domu zdravlja i općoj bolnici Konjic dobili zaostale plaće. U Konjicu još pomaka nema, niti ima naznaka da bi računi mogli uskoro biti odblokirani. Iz Saveza strukovnih sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije BiH cijelu situaciju smatraju zločinom, jer je dovedeno u pitanje zdravlje 30.000 stanovnika ovoga područja. Rješenje je sljedeće, da se pod hitno u ovim satima, ako ne danas do sutra najkasnije, odblokira račun kako bi ljudi mogli da rade i da primaju svoje plaće koje su vrijedno i marljivo zaradili. Da vidimo ko će preuzeti na sebe tu odgovornost da ostavi građane općine Konjic bez zdravstvene zaštite.
Netko će morati odgovarati za 14 godina dugo neuplaćivanje doprinosa radnicima i loše gospodarenje unutar dvije ustanove, počev od upravljačkih struktura iz 2008. godine do danas, složni su sindikalci. Istražitelji, doznajemo, već rade. Ja nisam poslao krivične prijave, ali sam zato dao izjavu već timu Federalne uprave policije. I nisam sam i nisam prvi. Radnici nisu krivi za nastalu situaciju jer su i sami, kažu, obmanjivani u više navrata. Počev od davne 2008. godine kada je uplaćena prva plaća bez doprinosa. Čini se da bi se uskoro moglo početi odmotavati klupko očito nezakonitih radnji u konjičkome zdravstvu. Jer ovdje se sav posao sveo biti danas menadžer, znači samo da imaš korist, da što više ljudi zaposliš i da što više strpaš sebi para u džep. I tako. Ta vremena su prošla. Odgovornost je na svima, od općine Konjic kao osnivača preko vlade HNŽ-a do vlade federacije, da problem što prije bude riješen. Najmanje što se želi su otkazi kako liječnika, tako i ostalog medicinskog osoblja. No to je, čini se, jedini mehanizam koji bi mogao natjerati nadležne da počnu raditi svoj posao. Ponajprije naći način da računi budu odblokirani i da budu procesuirani oni koji su konjičko zdravstvo bacili na koljena. Papa Franjo osudio je nasilje u obitelji kao gotovo sotonski čin u jednom od svojih najoštrijih istupa o tom pitanju. Papa je u intervju za talijansku televiziju inzistirao na dostojanstvo žrtava nasilja u obitelji, čiji se broj povećao od pandemije. Izgredi i zlostavljanje su se povećali u brojnim zemljama jer su mnoge žrtve ostale zarobljene sa svojim zlostavljačima tijekom karantena. Za mene je taj problem skoro sotonski jer se radi o iskorištavanju slabosti onih koji se ne mogu braniti, koji mogu samo pokušati zaustaviti udarce. To je ponižavajuće, veoma ponižavajuće. Ponižavajuće je kada otac ili majka ošamare dijete. To je ponižavajuće. Ja uvijek kažem, nikada ne udarajte po licu. Zašto? Zato što lice predstavlja dostojanstvo osobe. Državno tužiteljstvo je počelo saslušanje svjedoka u okviru istrage napad na ustavni poredak. Prvi u redu Goran Selak, predsjednik SPS-a. Sutra i preko sutra će biti saslušani i predsjednici SDS-a, DNS-a i PDP-a. Selak je nakon davanja iskaza kazao da mu je tužiteljstvo predočilo da su osumnjičeni predsjednici političkih stranaka koji su predlagači spornih zaključaka o povlačenju nadležnosti na entitetsku razinu. Dodao je i da smatra da posebna sjednica nije bila napad na ustavni poredak. Meni je predočeno da su osumnjičeni predsjednici svih političkih partija kao i predlagači informacija i zaključaka kao i deklaracije. Pored predsjednika političkih partija tu je i predsjednica Republike Srpske kao osumnjičena, predsjednik vlade i šefovi poslaničkih klubova. Partija koji su predlagači tih zaključaka, a predlagači tih zaključaka su svakako vladajuća koalicija u Republici Srpskoj. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik je prekoračio crtu retoričkog potpirivanja vatre, poništavajući odluke visokog predstavnika i nepriznavajući Ustavni sud BiH. Izjavio je to Christian Schmidt u intervju za Njemački list. Schmidt je dodao da se međunarodna zajednica tek počinje baviti Bosnom i Hercegovinom, da neće dozvoliti njezin raspad, kao i da su mu na raspolaganju bonske ovlasti koje uključuju i smjenu političara. No iz tog najubojitijeg topa, kako kaže Schmidt, ne smije pucati sve dok postoje druga sredstva, a to su, prema svemu sudeći, ekonomske sankcije. Znam da Dodiku žurno treba novac. S MMF-om, Svjetskom bankom, EBRD-om uspješno radim na tome da gospodin Dodik novac dobije samo pod strogim uvjetima. Premijer Hrvatske Andrej Plenković aludirao je da nisu postojale nikakve ozbiljne prijetnje koje bi opravdavale odluku predsjednika Zorana Milanovića da ne otputuje u planirani posjet Bosne i Hercegovine. Milanović je ponovno branio Milorada Dodika. Kazao je da je baraba, ali ne i zločinac.
Prema njegovim riječima, Dragan Čović je najveći problem kad on bude Hrvati u Bosni i Hercegovini će biti kad kao Švicarci. Visokoga predstavnika u Bosni i Hercegovini nazvao je kolonijalnim upraviteljem u Bosni i Hercegovini. I sve to kazao je govoreći o BiH u kojoj je trebao doći, ali je posjet otkazao zbog, kako je naveo, nesigurnosti. Dakle, ja ne mogu, nažalost, biti prijatelj sa svakim. Ako se s nekim, a to je prije svega unitaristička klika iz Sarajeva, unitaristička, bosansko-unitaristička, koja se prodaje za nekakve velike civilnjake i dobroljube, ako treba s njima biti u sukobu, ja ću biti u sukobu. To znači da se ne mogu razdragano šetati po baš čarši, ali preživjet ću bez toga. Sad je to štetočinstvo koje on radi već polako poprimilo i međunarodne razmjere. Dakle, ja ne znam zašto on je otišao u Novu Bilu, da je nešto sigurnosno, vrijedno, važno, dramatično, upozoravajuće bilo. Ja sam siguran da bi o tome i ja kao predsjednik vlade dobio neku obavijest, bilo sigurnosno obavještajne agencije, bilo ministarstvo unutarnjih poslova, ja nisam dobio ništa. I još kratko o vremenu, sutra u većem dijelu naše zemlje je pretežno sunčano vrijeme. U središnjim i istočnim područjima Bosne prije podne magla i niska na oblaka, a poslije podne smanjenje na oblake. U jutarnjim satima je moguć slab snijeg. Jutarnja temperatura od minus 8 do 3, najviša dnevna od minus 2 do 9 stupnjeva. Toliko u dnevniku, hvala za pozornost i doviđenje.